Mislim da ste evo iz riječi prije svega predsjednika Vlade i kolege Ćorića i svih nas koji smo u ovom gospodarskom dijelu mogli već iščitati, naravno da ne sjedimo, kako to volimo kolokvijalno reći, skriženih ili skrštenih ruku, da pače. Dakle, i razvoj situacije koji pratimo proteklih mjeseci, a i mjesece koje su ispred nas. Ponovit ću još jedanput, dakle, što i građani dobro znaju i osjete, a i svi skupa na ovoj makro razini pratimo, proteklih mjeseci došlo je do ubrzanja inflacije. Mi očekujemo i sljedeći podatak koji će biti objavljen za prosinac, da će nastaviti se taj trend, da će inflacija probiti i granicu od 5%, a da će taj efekt biti vidljiv i početkom ove godine. Inače, mi smo predložili proračun za ovu godinu i u međuvremenu smo napravili i korekcije naših makroekonomskih projekcija za ovu godinu. Trenutno naše viđenje prosječne razine inflacije za cijelu 2022. godinu je na razini od oko 3,5%. Znači više nego što smo predvidjeli u predlogu samog proračuna, s tim da bi dinamika trebala biti obrnuta u odnosu na 2021. kada je početak godine bile niske stope, a onda došlo do ubrzanja prema kraju godine. U 2022. prema trenutno raspoloživim podacima i našim saznanjima i našim očekivanjima i predviđanjima treba biti obrnuti trend. Dakle, prvi mjeseci bi bili sa višim stopama, a onda bi došlo i trebalo doći do određenog konvergiranja prema toj stopi i toj prosječnoj razini od 3,5%. Naravno da u ovom trenutku uz hranu najveći fokus je na energente. Jučer je između ostaloga i kolega Ćorić u jednoj od dnevnika, u jednom od dnevnika o tome nešto govorio. Dakle, vidimo i na europskoj razini, globalno, ali prije svega na europskoj razini cijene sirovina, kako se kreću, prije svega u ovom konkretnom slučaju govorimo o plinu. I već najavljeno očekivanje, kako to obično i biva na kraju sezone grijanja, dakle s 1.4. do tih korekcija. Mi ćemo u okviru naših mogućnosti, ali isto u okviru svega onoga što imamo na raspolaganju, složiti naravno da li paket ili pojedinačno mjere koje bi trebale biti usmjerene da se taj efekt povećanja cijena ublaži i da ne utječe značajnije na standard građana. Ja mogu kao ministar financija govoriti prije svega o onom dijelu što se tiče porezne politike. Vi znate i kratka retrospektiva onih poreznih izmjena do sada i svega onoga što smo činili. Podsjetit ću vas da je recimo između ostaloga u prvom krugu porezne reforme, još tamo 2016. predloženo, stupilo na snagu 1.1.2017. je bilo i zadiranje između ostalog i sustav poreza na dodanu vrijednost. Tada je snižena stopa s 25 na 13 za isporuku električne energije i možemo reći tako dobar dio onih komunalija, kolokvijalno rečeno. Znaju građani jako dobro na što se to odnosi, prije svega odvoz smeća. Koja je bila intencija takve mjere? Govorimo o vremenu kada nemamo pandemije, nemamo ovih opskrbnih poremećaja u opskrbnim lancima, nemamo inflatornih pritisaka, ali imamo isto tako situaciju da je tada javni dug bio na razinama od preko 85%, javne financije nisu bile konsolidirane. Mi smo svejedno išli sa izmjenama poreznog sustava. Fokus najveći je bio na smanjivanju poreza na dohodak i porezu na dobit, a kroz porez na dodanu vrijednost smo htjeli zapravo pokriti i na neki način horizontalno djelovati i da te porezne izmjene osjete upravo i građani sa nižim primanjima. Jer to smo puno puta konstatirali, da oni koji su na niskim razinama dohotka, naši sugrađani, ako nisu u poreznim škarama poreza na dohodak, njih za bilo kakvim izmjenama, bilo stopa, bilo razreda, bilo oslobođenja, bilo ne znam čega, ne možete ili jednostavno niti ne plaćaju porez obzirom na visinu dohotka. Upravo je ovo bila intencija, zadiranje u ovaj dio, struja, odvoz smeća i ostale komunalije, kako bi se ta regresivni efekt poreza na dodanu vrijednost umanjio. Odnosno da bi se posredno kroz povećanje raspoloživog dohotka utjecalo na povećanje životnog standarda građana. Sada je situacija malo drugačija, ali opet porezna politika, fiskalna politika, mislim da je pokazala dovoljno dobro u proteklih 5 godina i stekla jedan određeni kredibilitet i u vremenima, evo, tim, možemo tako reći, relativno dobrim, 2016. 2017. kad smo krenuli u te izmjene i konsolidaciju javnih financija, a i ovim manje dobrim ili ne dobrim, da ne kažem ružnim, kad je izbila pandemija, vi znate da fiskalna politika u potpunosti stala ispred gospodarstva i za gospodarstvo, za zdravstvo, za zdravlje ljudi i građana naših, tako će, integralni dio toga je bila i naravno porezna politika. Na tom tragu
mogu reći da promišljamo, radimo naravno i analize uz ovo samo praćenje stvari, na tom tragu će i između ostaloga i ići nekakve naše mjere.